Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. U Vukovaru je obilježena 32. obljetnica pogibije vukovarskih heroja, zapovjednika Strpinske ceste generala Blage Zadre i prvog zapovjednika satnije vojne policije pri 204. brigadi Alfreda Hila. Nedjeljnu večer obilježila je utakmica Hrvatska Velsa, nedjeljno jutro policijska akcija uhićenja navijača optuženih za pjevanje ustaške pjesme na prethodnoj utakmici Hrvatska Turska. Dan poslije stigle i presude. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci bila je domaćin svečanog otvorenja nacionalne manifestacije Mjesec Hrvatske knjige 2023. Ovogodišnje izdanje nosi naziv Književnost bez granica. Manifestaciju je otvorila resorna ministrica Nina Obuljen-Koržinek. Kako bi se podigla svijest javnosti o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, 15. listopada obilježava se Dan bijeloga štapa. Obilježilo ga je danas i Društvo slijepih Vukovarsko-srijemske županije, jedna od najstarijih udruga na području istoka Hrvatske. U Vukovaru je obilježena 32. obljetnica pogibije vukovarskih heroja, zapovjednika Strpinske ceste generala Blage Zadre i prvog zapovjednika satnije vojne policije pri 204. brigadi Alfreda Hila. Program je započeo u 9:30 na Vukovarskom memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, gdje su uz obitelji brojna izaslanstva predvođena ministrom Tomom Medvedom položila vijence i svijeće. Nakon mise zadušnice služene u crkvi Gospe Fatimske u Borovom naselju, u podne je na Trpinskoj cesti održan i tradicionalni prigodni program u spomen na omiljenog zapovjednika o kome su i za života govorili biranim riječima, a čija je smrt bila ogroman udarac na moral vukovarskih branitelja u bici za grad. Obilježavanje je završilo mimohodom do mjesta Zadrine pogibije, gdje su također položeni vijenci. Inače, na istom mjestu poginuo je i mladi Zvonko Mlinarić Penac, koji je pokušao izvući tijelo svog ubijenog zapovjetnika, nakon čega je i sam pokušen rafalom. 32 godine prošlo je od tragične pogibije legendarnog ratnog zapovjednika Blage Zadre i pukovnika Alfreda Hila. No sjećanja na njih i sve ono što su učinili za slobodnu Hrvatsku ne blijede. Mješavina ponosa i tuge zajedničke svim njihovim prijateljima i suborcima, a svaku godišnicu još teže proživljavaju njihovi bližnji. Ja se osjećam onako tužno, jer mi fali obitelj, ali ponosno sam kad vidim da ljudi poštivaju i cijenim. Ja mislim da su zavredili da se cijeni njihov trud i muka. Jer, poručuje skromno Katica Zadro, Hrvatsku je volio, želio, dobili smo, eto, on nije doživio da je se on proveseli, ali on vidi valjda da sad mi svi veselimo i obiđemo ga. I to je to. A sjećanja su živa i kod sina Blage Zadre. O njemu govori prvenstveno kao zapovjedniku obrane Trpinske ceste. Pamti njegova djela, ali i riječi. Tako je dao puno izjava koje ste i vi zabilježili. Meni jedna od dražih njegovih izjava da ni jedan vojnik dok je on živ neće proći Trpinskom cestom. Po meni to je javno obećanje koje on ispunio i ispoštivo dok je bio živ. On nije ni jedan vojnik prošao. Tog kobnog 16. listopada neprijatelj je, kaže Tomislav Zadro, prvi puta udario sa strane i iznenadio branitelje. Javljeno je da je probijeno na Kupskoj. Blago je s 5 momaka otišao i ja sam bio tamo u štabu. Nije mi dao da idem skupa s njima. Nažalost, eto, otišao je prvi. Poginuo je na prvoj liniji akciji. Eto, tako je. Cijena je plaćena, skupa smo je platili. I Blaginim životom i životom mladog Zvonka Mlinarića, koji je pokušao izvući svog ranjenog zapovjednika, nakon čega i sam pokošen rafalom. Kako ne bi pao moral braniteljima, kaže, istina je da se smrt Blage Zadre danima krila. Ni on sam dugo nije znao gdje mu je otac pokopan. Je, nije se dalo u javnosti braniteljima da ne padne moral. Držali smo to koliko smo god mogli, da smo govorili da je ranjen, pa muljalo se, petljalo se. Koliki je to kaos bio u Vukovaru i kako je to sve izgledalo, da ja nažalost nisam znao gdje je pokopan. Jedino što je njegov sin znao je da Zadro počiva na starom vukovarskom groblju pod šifrom. Šifra je bila broj 225 i na kraju je skumirani.
A vukovarskih heroja prisjećaju se i njihovi suborci i prijatelji. U trenucima rata i sveopćeg kaosa legendarnog su zapovjednika doživljavali poput oca, brata i prijatelja. Svako koga je poznavao morao ga je voliti. Običan čovjek koji je u tijeku rata od običnog vojnika postao general. Bio nam je, hajmo reći, svima i otac i majka u onome trenutku. Veliki čovjek, veliki domoljub, veliki ratnik, veliki, ja bih rekao, otac svima nama koji smo bili u to vrijeme 20-ak i kusur godina. Ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved poručio je kako su ljudi poput Blage Zadre i Alfreda Hila s osobinama vođe i autoriteta težili istom cilju kao i dr. Franjo Tuđman, slobodnoj i neovisnoj Hrvatskoj, a Blago Zadro bio je aktivno uključen u njeno stvaranje. Uslijed velikosrpske agresije Blago preuzima svoju ulogu koja će se kasnije pokazati ključno. Medved je poručio i kako će u hrvatskoj kolektivnoj memoriji zauvijek ostati upisana imena hrabrih ljudi koji su u najtežim danima Domovinskog rata predvodili obranu, donosili teške odluke, bili prvi na liniji obrane zajedno sa svojim vojnicima i život položili na oltar domovine. Nakon polaganja vijenaca na memorijalnom groblju i mise zadušnice u crkvi Gospe Fatinske, obilježavanje je tradicionalno nastavljeno u ulici, u ratu upravo zbog Blage i njegovih dečki u prozvanoj groblje tenkova. Nakon programa Heroj Trpinske ceste upriličena je i hodnja do Kupske ulice, mjesta Blagine pogibije gdje su također položeni vijenci. A obljetnici su nazočili i pripadnici pukovnije vojne policije koji su u Vukovar stigli jutros nakon pješačke hodnje u čast bojniku Alfredu Hilu, poginulim pripadnicima vojne policije i hrvatskim braniteljima. Krenuli su iz Zagreba 7. listopada na put dug 307 km, a trasu kretanja podijelili su na 10 dionica kroz 10 dana. Na završetku svake dionice sudionici hodnje odali su počast hrvatskim braniteljima položivši svijeće kod središnjih spomenika u mjestima i gradovima. Posljednja postaja pred Vukovar bili su Vinkovci, gdje ih je jučer osim predstavnika gradske uprave dočekala i naša ekipa. Ovo nam je sad druga godina kad to radimo. Kolega i ja smo neki inicijator, recimo idejni začetnici takve ideje. Došli na tu ideju sasvim slučajno, kroz neke naše pješačenje i tako. I shvatili smo i zaključili da polako se gube i kako da kažem, zaboravljaju te neke stvari koje mi mislimo da se ne bi trebalo zaboraviti. I onda smo odlučili da ćemo u spomen i bojniku Alfredu Hilu, ali i svim pripadnicima vojne policije, a naravno i svim braniteljima Republike Hrvatske, pokrenuti ovakvu jednu inicijativu i priču, ali da ona bude specifična toliko što ona se događa pod organizacijom pukovnije vojne policije. Znači, mi hodamo službeno kao djelatne vojne osobe i ovo što mi radimo je u biti nešto kao zadaća na kojoj se mi nalazimo. I mislimo da je to vrlo bitno da se kroz institucije očuva i sačuva to sjećanje na sve, sve ono što su ti hrabri i nesebični ljudi ugradili u temelje ove naše lijepe Republike Hrvatske. Njihov trud i ustrajnost odaje počast svim herojima Domovinskog rata koji su položili svoje živote za našu domovinu. Ali isto to treba biti jedna poruka za mlađe generacije da više cijenimo i poštujemo našu domovinu koja je izborena teškim mukama. Nedjeljnu večer obilježila je utakmica Hrvatska-Velsa. Nedjeljno jutro policijska akcija uhićenja navijača optuženih za pjevanje ustaške pjesme na prethodnoj utakmici Hrvatska-Turska. Uhićeno je 12 navijača, od kojih su još uvijek neslužbeno 11 pripadnici vinkovačkih ultrasa, dok je 12 optuženi iz Osijeka. Iz policijske uprave Osječko-Baranjske jučer su priopćili da je 12 osoba uhićeno zbog sumnje u počinjenje prekršaja iz Zakona o sprječavanju nereda na športskim natjecanjima tijekom odigravanja nogometne utakmice između reprezentacija Hrvatske i Turske na Opus Areni u Osijeku, te da će nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja osumnjičene osobe policija dovesti nadležnom prekršajnom sudu, kao i da se nastavlja daljnje kriminalističko istraživanje.
Dan poslije stigle su i presude. Od 12 uhićenih, 10 navijača osuđeno je na zatvorske kazne. Većina je dobila bezuvjetnu kaznu zatvora, jedan uhićeni 60 dana, a ostali 30, dok su dvojica navijača dobila 60 dana zatvora, ali uvjetno na godinu dana. Jedan navijač je oslobođen zbog zamjene identiteta, a za jednoga prestoji vještačenje jer se nije moglo potvrditi da je pjevao spornu pjesmu. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske popodne su priopćili da su policijski službenici policijskih uprava Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske u sklopu nastavka kriminalističkog istraživanja, a temeljem naredbi Općinskog suda u Vukovaru, Vinkovcima i Osijeku, na području obaju policijskih uprava obavili pretrage stanova i drugih prostorija kod 12-orice uhićenih zbog sumnje u počinjenje prekršaja iz Zakona o sprječavanju nereda na športskim natjecanjima. Tijekom navedenih pretraga policijski službenici pronašli su i oduzeli više komada zabranjenog oružja, veću količinu pirotehničkih sredstava, znakovlje s obilježjima mržnje, opasna sredstva i sredstva pogodna za napad i nanošenje ozljeda. Vezano uz pronađene i oduzete predmete, kriminalističko istraživanje nastavljaju policijski službenici policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Naveli su na službenim stranicama, kao i to da su od 12-orice uhićenih, 4-orice okrivljenika jučer dovedena na općinski sud prekršajni odjel u Osijeku, dok se dovođenje preostalih okrivljenika nastavlja tijekom današnjeg dana. Vinkovački ultras i sinoć u 18 sati u središtu grada održali su skup potpore uhićenim prijateljima Sribine. U neslužbenom razgovoru izjavili su da ne podržavaju pjevanje ustaških pjesama i ukoliko netko treba biti kažnjen, neka ga se kazni, no smatraju da su jutarnji pretresi, upadaju u stanove i kuće pretjerani, kao i medijska hajka i stvaranje senzacije oko cijelog procesa uhićenja. Započeo je mjesec Hrvatske knjige 2023. Ovogodišnje izdanje posvećeno je književnim prevoditeljima i prevoditeljicama i odvija se u partnerstvu s Društvom hrvatskih književnika prevodilaca. Na središnjoj svečanosti upriličenoj u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci, na kojoj su nazočili brojni gosti iz cijele Hrvatske, mjesec Hrvatske knjige otvorila je ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. Kako se je moglo čuti, do 15. studenog bit će održano niz priredbi, a sve pod sloganom Nek ti riječ ne bude stranac, a pod nazivom Književnost bez granica. Za ovog Vinkovčanina sa zagrebačkom adresom knjiga je uvijek bila najbolji prijatelj, a knjižnica u vrijeme gimnazijskih dana nezaobilazno mjesto. U staroj knjižnici sam odrastao, u sastavu nje je bilo kino i jedna fina slastičarna. Pamtim najviše po tome sad u ovim godinama što sam skoro za svaku knjigu morao dobivati opomenu da ju vratim. Svjestan, kao jedna od najvećih donatorica Vinkovačke knjižnice, također danas Zagrepčanka, da knjiga otvara sva vrata i nudi odgovore na sva pitanja. Važne za sve. Za sve, za odgoj, za obrazovanje, za širenje, kak bi rekla, horizonta. Da. Ja sam poklonila 633 knjige. Ovaj projekt je prekrasan, predivan, diže Vinkovce. Gradonačelnik ljubovorno čuva za Vinkovce, ali ovo projekt koji je nadišao i Vinkovce i Županiju, a mogu bi slobodno reći i Hrvatsko. I u čijim je prostorima budućim je pripala čast domaćina, održana svečanost otvorenja mjeseca knjige koji su nazočili svi oni koji su, da tako kažemo, posrednici između čitatelja i knjige. Svima vam se s ovog mjesta zahvaljujem na vašem angažmanu u promicanju knjige i čitanja. Želim svima koji će realizirati događanja tijekom ovog mjeseca da budu posjećena, da ispune sve svoje ciljeve. Imam čast proglasiti ovogodišnji mjesec Hrvatske knjige otvoren. Ovogodišnje izdanje posvećeno je književnim prevoditeljima i prevoditeljicama i odvija se u partnerstvu s Društvom hrvatskih književnika prevodilaca. Budući da smo početkom godine ušli u šengenski prostor, odlučeno je da mjesec knjige zakorači u prostore književnosti bez granica. Od 15. listopada do 15. studenog, pod sloganom Nek ti riječ ne bude stranac, u cijeloj zemlji održat će se gotovo 2000 različitih programa.
Pripremili su ih u velikom broju u gradskoj knjižnici Vinkovci, koju dnevno, kako se čulo, posjeti preko 1000 ljudi i ona im je postala, kako to kaže i slogan, njihov novi dom. Dnevno preko 1000 ljudi uđe u knjižnicu i tako svaki dan. Mislili smo da će možda to biti nekakav fenomen koji se dogodio prvi tjedan. Međutim, statistički pokazatelji kažu, oni su svaki dan ovdje s nama. Što potvrđuje broj upisanih korisnika, a brojke kazuju da je premašen u odnosu na onaj prošlogodišnji zabilježen krajem prosinca. I vinkovački gradonačelnik je uvjeren da će u budućnosti knjižnica biti mnogima dnevni boravak grada Vinkovaca. Iz kojeg će niknuti neki novi književnici, neki novi inženjeri, neki novi liječnici, jer knjižnica je zato ovdje da probudi ljubav prema obrazovanju, ljubav prema čitanju, ljubav prema kulturi, a mislim da smo u tome uspjeli. Jer ova knjižnica nudi sve ono što je potrebno korisnicima u 21. stoljeću, što je ustvrdila tijekom obilaska i resorna ministrica, koja je prokomentirala i zašto su važni prevoditelji u književnosti. A to vidimo iz podataka Hrvatskog društva prevoditelja, da sve veći broj stručnjaka se odlučuje za taj poziv, jer to je poziv, i mi se zaista trudimo jačanjem naših potpora i osiguravanjem adekvatnih uvjeta za rad poticati da se prevodi što više sa različitih jezika na hrvatski jezik. Mjesec hrvatske knjige najmasovnije i najbogatiji događanjima u Hrvatskoj, a najavljeno je preko 2000 različitih programa. Vjerujemo da će se među onima koji budu sudjelovali u nekima možda iznjedriti i oni koje će zaintrigirati posao prevoditelja i danas sutra će možda zakoračiti u taj poslovni svijet. Kako bi se podigla svijest javnosti o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, 15. listopada obilježava se Dan bijelog štapa. Obilježilo ga je i Društvo slijepih Vukovarsko-srijemske županije, jedna od najstarijih udruga na području istoka Hrvatske, iz koje su i ove godine poručili "Možda ne vidimo, ali nismo nevidljivi". Kroz razne aktivnosti i projekte slijepe i slabovidne osobe uključuju se u život zajednice, a od ove godine imaju i državnu prvakinju u govornom pikadu. Kata se govornim pikadom rekreativno bavi 5 godina. Prije toga pikado nikada nije igrala, no u igri je bila toliko uporna da je ove godine dogurala do državnog prvenstva i osvojila prvo mjesto. Bilo nas je 72 ukupno, što slijepih, što slabovidnih u kategoriji B1, to su slijepi, i B2, B3, to su s ostatkom, sa malim, vrlo malim ostatkom vida, među kojim sam i ja. Kata kaže pikado joj je promijenio život. Zbog njega srijedom ne propušta dolaske u prostorije udruge, jer tada su na rasporedu sportske igre. Znači, svake srijede tu se družimo, igramo pikado i borimo se jedni protiv drugih međusobno, naravno, i tu se natječemo. I pomiču granice, dokazuju da mogu raditi gotovo sve što i videće osobe i da, kako sami kažu, ako ne vide, nisu nevidljivi. To im je i moto pod kojim su obilježili ovogodišnji Međunarodni dan bijeloga štapa. U društvu i zajednici mi smo tu prisutni među vama. Trudimo se što više senzibilizirati javnost i uključiti se u lokalnu zajednicu, da nas ljudi prepoznaju, da nas upoznaju i da ne boje se slijepih ljudi. Miroslav je vid izgubio u ratu. 1991. kao hrvatski branitelj stradao sam na ratištu u blizini Topuskoga. Dobio sam geler u glavu i trenutni gubitak vida. Miroslav već dugi niz godina živi u Vinkovcima. Od početka se uključio u rad udruge slijepih, a danas je i njezin predsjednik. Udruga je jedna od starijih na području Vukovarsko-srijemske županije, a trenutno okuplja oko 180 članova. S njima svima, a posebno s onima koji su najaktivniji, već 10 godina radi i Josipa. Od slijepih osoba, kaže, naučila je puno. Jako su sposobni, znači ne vide, to je jasno, ali su jako, jako sposobni. Znači, neki članovi nisu dopustili da ih taj invaliditet spriječi u svemu ono što mogu. Da slijepe osobe mogu puno, dokazale su nebrojeno puta, no bez pomoći svoje videće suradnice u udruzi sve bi išlo puno teže. Stoga su i u povodu Međunarodnog dana bijelog štapa ukazali na problem koji ih muči, a to je plaća djelatnice u udruzi, koja se dijelom financira iz projekta, a dijelom iz vlastitih sredstava udruge.
iz projekata nikad ne možemo isfinancirati cijelu plaću našeg zaposlenika, naših djelatnika tu, pa nam treba pomoć da dio tih sredstava sufinancira nam lokalna zajednica. Sljedeći tjedan očekujem još jedan radni sastanak na kojem ćemo utvrditi sve parametre na koji način pomoći, ali svakako ono što možemo najaviti već sada da ćemo taj problem uvrstiti u rješavanje sljedeće godine kroz proračun Vukovarsko-srijemske županije. Danom otvorenih vrata i ove godine članovi Udruge slijepih Vukovarsko-srijemske županije pokazali su što sve rade, u čemu su vješti, kako provode slobodno vrijeme, na koji način čitaju, kako igraju društvene igre ili kako precizno pogađaju središte te govornog pikada. Sve to pokazali su danas javnosti, no svi koji žele vidjeti njihov rad mogu svratiti do udruge i tijekom cijele godine, jer oni su tu. Ako ne vide, nisu nevidljivi. U maloj županijskoj vijećnici u Vinkovcima potpisan je ugovor koji će pružiti značajnu podršku redovitim studentima s prebivalištem u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Župan Damir Dekanić potpisao je ugovor o sufinanciranju prijevoza vlakom, što će itekako koristiti brojnim mladima koji redovito putuju iz različitih dijelova županije do gradova u kojima pohađaju studij. Vukovarsko-srijemska županija nastavlja u cijelosti financirati prijevoz vlakom redovitim studentima. Zahvaljujem upravi HŽ Transport putnika koji su na čiju inicijativu i razgovorima prije nekoliko godina smo krenuli sa ovim projektom. Pokazao se vrlo dobar. Učenici, studenti vrlo rado koriste prijevoz vlakom. Koji je od koristi brojnim mladima koji redovito putuju iz različitih dijelova županije do svojih školskih i visokoškolskih ustanova. Potpisivanje ugovora o sufinanciranju omogućit će studentima značajnu uštedu na troškovima prijevoza i pridonijeti smanjenju financijskog tereta koji i obično prate studentske godine. Moram reći da je ovo županija koja ima najveći broj studenata što se tiče poticanja prijevoza. To je negdje oko 2000 registriranih studenata u periodu od 1.9.2023. godine. Ugovorom je predviđeno da će Vukovarsko-srijemska županija osigurati novčana sredstva za sufinanciranje prijevoza vlakom za redovite studente u trajanju do 31. prosinca 2024. godine. Ovaj značajan korak ima za cilj potaknuti obrazovanje i olakšati pristup studentima koji se suočavaju s izazovima financijske prirode. To su velika izdvajanja za Vukovarsko-srijemsku županiju, ali u svakom slučaju su u ovom trenutku prihvatljiva. Ono što bih ja još dodatno istaknuo na prijevozu učenika i studenata ne završavaju naše ambicije, ne završavaju naši programi. Prilikom potpisivanja, odnosno prije potpisivanja, govorili smo i o potencijalnom prijevozu umirovljenika i o ugovoru koji bi željeli isto tako potpisati. Za sada je umirovljenici imaju prijevoz po 50% popusta, odnosno u cijeni 50%. Mi želimo ići do toga da imaju i umirovljenici besplatan prijevoz. Ovim potezom Vukovarsko-srijemska županija postaje primjerom za ostale županije u Hrvatskoj, kako se brine o obrazovanju mladima, ali i onima najstarijima, te kako se može stvoriti pozitivno okruženje za razvoj budućih generacija. Mjesto Anti novogodišnja je seoska prijestolnica Vukovarsko-srijemske županije. A ondje je protekle nedjelje u crkvi Svetog Antuna Padovanskog služena svečana misa zahvalnica za plodove zemlje. Ovo tradicionalno vjersko slavlje privuklo je mnoštvo vjernika odjevenih u narodna ruha koji su zajedno izrazili zahvalnost za obilje plodova koje daruje plodna slavonska zemlja. Misno slavlje u Antinu započelo je svečanim ulaskom i prinosom darova koje su na oltar crkve Svetog Antuna Padovanskog donosili članovi lokalnog kuda odjeveni u narodno ruho. Proslavit ćemo nedjelju zahvalnicu za sve ove plodove zemlje koje su ljudi cijelu godinu održavali, pazili, zaljevali, pljevili i evo koje su dozrijeli, odnosno kao godišnju hranu za sve nas koju nam Bog daje. Punoća boja i mirisa koja se širila crkvom donijela je osjećaj blagodati i obilja, a uz križ i Bibliju razni plodovi ljudskog rada poput voća, povrća i žitarica, pažljivo posloženi ispred oltara, postali su živa slika zahvalnosti prema Bogu za bogatstvo plodova zemlje. Pozvani smo zahvaljivati
prije svega Bogu, ali i jedni drugima na onim sitnicama. Evo, kao ovo zrno što je malo, upravo zahvaliti na tom zrnu, zahvaliti na hranu, na svemu zahvaliti i upravo u mnoštvu ovoga, u mnoštvu tih stvari i događaja koje nam se događaju svakodnevno, vidjeti ono svjetlo, vidjeti ono dobro. Ovo posebno slavlje vjernici Mantina ostaje poput svjetle slike vjere i zajedništva, gdje se zahvalnost prema darovima zemlje slavi s ljubavlju i radošću, istaknuo je načelnik Adžić. Posebno mi je drago ove godine, s obzirom da je Antin seoska prijestolnica Vukovarsko-srijemske županije i da su se ovako lijepo obukli u nošnje, znači svake godine se obuku u nošnje i zahvale za plodove zemlje, a ove godine još to na jedan svečaniji način. I evo, u isto vrijeme danas je i u filijali Antin i u župnoj crkvi u Tordincima zahvalnice i zahvaljujemo Bogu za sve plodove koje nam je dao. Za kraj bi valjalo reći kako je cjelokupno slavlje proteklo u duhu zajedništva, radosti i zahvalnosti prema darovima koje donosi plodna slavonska zemlja. Sa sljedećom temom vraćamo se u grad na Bosutu. Kulturno društvo Rusina Vinkovci obilježilo je 30. obljetnicu aktivnog rada. Bila je to prilika za druženje članova koji kroz svoje nastupe, pjesme i plesove njeguju rusinsku kulturu i tradiciju. Večer u kojoj su proslavili jubilarnu 30. obljetnicu djelovanja, članovi kulturnog društva Rusina Vinkovci započeli su službenim programom i izvješćem o radu društva tijekom 3 desetljeća postojanja, a potom je druženje nastavljeno čitanjem poezije i pjesmom. Volimo se družiti, to nam je sve. I kad smo zajedno, mi sebi zapjevamo i našalimo se. U Vinkovcima je prema njezinim riječima ukupno 70 Rusina, a u Vinkovačkom kulturnom društvu broje 24 aktivna člana, koji osim u folklornoj djeluju i u glazbenoj sekciji. Ponosni su, naglašavaju, na 30 godina aktivnog rada, kroz koji su uvijek nastojali uz društvo i svoju tradiciju promovirati i Republiku Hrvatsku. Sve te godine smo nastupali ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i u inozemstvu. Bili smo u Ukrajini, u Slovačkoj, u Poljskoj, u Vojvodini. Sve smo to nastupali. A iza njih ostaju i pisani i glazbeni tragovi. Jer mi smo izdali i knjigu Josafata Kolbasa, inicijatori smo bili knjigu pjesama, pa smo sami izdali CD rusinskih pjesama, par to. Pa smo izdali, jer mi se ne bavimo samo pjesmom, čak smo izdali i pjesme naše učiteljice i pjesnikinje Ljupke Segedi Falc. Na početku svog djelovanja društvo je bilo osnovano kao kulturno društvo Rusina i Ukrajinaca, no stjecajem okolnosti djelovanje nastavljaju samostalno, a na uspješnom radu čestitke i iz grada Vinkovaca. Ono što je meni izuzetno drago, da evo uporno, kontinuirano i radom već 30 godina njeguje svoje nekako te običaje, svoju kulturu, tradiciju i time doprinosi bogatstvu našeg društva, doprinosi bogatstvu našeg grada. Grad Vinkovci redovno daje potporu nacionalnim manjinama i kroz programe javnih potreba u kulturi, s obzirom na to da natječaj raspisuju svake godine, ali i kroz potpore za posebne aktivnosti, istaknuo je ovom prigodom Dovhanj. Podsjetimo, na razini Hrvatske, rusinska manjina najbrojnija je upravo u Vukovarsko-srijemskoj županiji. A družili su se proteklog vikenda u Vinkovcima i pripadnici mađarske zajednice, i to na sad već tradicionalnom 8. susretu vinkovačkih Mađara. Mađarsko kulturno-umjetničko društvo Vinkovci, oko kojeg su okupljeni, osnovano je 2012. godine s ciljem očuvanja mađarske kulture, jezika i identiteta. Prema rezultatima posljednjeg popisa stanovništva, u Vinkovcima živi 123 Mađara. Premalo za grad veličine Vinkovaca, ističu i dodaju
znaju, zato su im ovakvi susreti važni. Na neformalnom druženju okupilo se 50-ak pripadnika mađarske zajednice, a pozivu se odazvao i gost, gradonačelnik Ivan Bosančić, koji je ovom prigodom istaknuo da su vinkovački Mađari kroz povijest puno doprinijeli razvoju grada, a doprinose i danas djelovanjem u zajednici i aktivnim čuvanjem svojih običaja i identiteta, što doprinosi tome da se i Vinkovci mogu pohvaliti kao grad multikulturalnosti. Kad se stvarala ideja o ovom druženju, jednostavno nismo znali u gradu tko je Mađar, tko nije. I osnovni cilj nam je bio okupiti Mađare, da se ponovo neki nakon 30-40 godina vide, podruže, popričaju. Kada gledamo kroz povijest ljudi iz nacionalne manjine Mađarske, tada kako su se mijenjale države i sve ostalo, u nekom trenutku su stvarale povijest Vinkovaca, povijest željeznice, povijest nekih određenih stvari koje su kasnije činile Vinkovce onakvim kakvima su danas. I na kraju dnevnika idemo do Mohova. S ciljem promocije Mohovske doline Mamuta kao turističke destinacije na karti Hrvatske, Udruga Dolina Mamuta organizirala je treći Mamut Fest, a u dvodnevnom programu moglo se naći za svakoga ponešto. U priču o mamutima uključio se i Gradski muzej Vukovar, organiziravši pedagošku radionicu za djecu na temu vunastog mamuta, koja je zadovoljno ističu privukla brojne mališane s područja Vukovarsko-srijemske županije. Djeci ću pripovijedati bajke iz ledenog doba, pripovijedat ćemo o mamutima. Mamuti su nam glavni likovi, tako da evo malo ćemo vidjeti kako su to ljudi živjeli u ledeno doba, kako su i oni pričali priče uz vatricu i grijali se i što su to zapravo mamuti radili. A osim dječjih radionica i bajko pričalica, bilo je na ovogodišnjem Mamut Festu i nagradnih igara. Nastupio je mađioničar, nije izostao ni tamburaški koncert, a posjetitelje je čekao i kuhani čobanac. Od prave vune izrađiva ćemo naše mamute. Nekako smo htjeli da to bude što još više simbolično, pa smo cijelu radionicu nazvali Mamut sa Dunava, jer je cijela naša priča i cijela prapovijest zapravo vezana uz taj Dunav i taj praporni les. Kako ističu iz udruge, uz dosadašnju podršku grada Iloka i Vukovarsko-srijemske županije, Mamut Fest je po prvi puta organiziran i pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Ponosni su što su u svesrdnu pomoć i podršku otvorili i sobu Doline Mamuta s postavom replika pronađenih fosilnih ostataka prapovijesnih životinja u Mohovu. Želje im je, na tom će raditi i dalje, promovirati ovaj kraj, ali i posjetitelje kroz edukativno-zabavne programe Mamut Festa naučiti nešto više o prapovijesti Mohova. Svake godine gledamo da program bude što bogatiji i da što više ljudi privučemo. A ove godine na naše oduševljenje i svih imamo jako veliki broj djece. Iznenadilo nas i nas same koliko ljudi došlo na radionice i na večernji program. U Mohovu su 2012. godine pronađeni vrijedni fosilni ostaci vunastog mamuta i vunastog nosoroga, stari više od 15.000 godina. Upravo je to bio glavni pokretač da se 5 godina kasnije osnuje Udruga Dolina Mamuta, koja u suradnji s nadležnim institucijama organizira daljnja preliminarna istraživanja. To je dovelo do pronalaska fosila divlje hijene, divljeg konja i bizona. Svjesni geološko-paleontološkog potencijala Mohova, organiziraju tematske radionice, ukrašavaju centar mjesta replikama pronađenih prapovijesnih životinja i u konačnici pokreću Mamut Fest. Na tom tragu je i održana bajko-pričaonica na Vidikovcu Doline Mamuta u okviru ovogodišnjeg programa. I na kraju dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. U Vukovaru je obilježena 32. obljetnica pogibije vukovarskih heroja, zapovjednika Strpinske ceste generala Blage Zadre i prvog zapovjednika satnije vojne policije pri 204. brigadi Alfreda Hila.
Nedjeljnu večer obilježila je utakmica Hrvatska-Velsa, nedjeljno jutro policijska akcija uhićenja navijača optuženih za pjevanje ustaške pjesme na prethodnoj utakmici Hrvatska-Turska. Dan poslije stigle i presude. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci bila je domaćin svečanog otvorenja nacionalne manifestacije Mjesec Hrvatske knjige 2023. Ovogodišnje izdanje nosi naziv Književnost bez granica. Manifestaciju je otvorila resorna ministrica Nina Obuljen-Koržinek. Kako bi se podigla svijest javnosti o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, 15. listopada obilježava se Dan bijeloga štapa. Obilježilo ga je danas i Društvo slijepih Vukovarsko-srijemske županije, jedna od najstarijih udruga na području istoka Hrvatske. Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.